Dobar dan, draga djeca. Dobrodošli na čas fizike za učenike sedmih razreda osnovne škole. Lekcija koju ćemo danas učiti zove se greške pri mjerenju. Podsjetit ćemo se najprije pojma mjerenja. Na prošlom času smo rekli da izmjeriti neku veličinu znači usporediti je sa mjernom jedinicom definisanom ili određenom za tu fizikalnu veličinu. Dakle, ovo nam je definicija od prošlog časa. E sada, šta to znači u nekom primjeru? Ako želimo izmjeriti visinu nekog čovjeka, to znači da je potrebno tu fizičku veličinu, dakle visinu čovjeka, usporediti sa mjernom jedinicom, a to je metar. Dakle, znamo da je metar osnovna mjerna jedinica za dužinu. Pa ako poredimo visinu nekog čovjeka sa mjernom jedinicom metar, vidimo da je on viši od jednog metra. Zanima nas koliko puta pa na primjer, kažemo kada izmjerimo da je čovjek 1,7 puta viši od te osnovne mjerne jedinice. Prema tome, visina čovjeka je 1,7 metara. E sada kad govorimo o tom mjerenju, možete vi sami mjeriti neku veličinu više puta, ali ne znači da ćete baš svaki puta dobiti istu vrijednost. Dakle, vrijednosti će se razlikovati. Ili, na primjer, možete se dogovoriti sa svojim drugovima i drugarcama da svako od vas mjeri po jednom neku fizičku veličinu. Međutim, ni na taj način nećete svaki puta dobiti istu vrijednost. Pa kaže jedna stara narodna izreka, ko radi, taj griješi. Ali zanima nas šta znači to da griješimo pri mjerenju koliko puta griješimo, da li su to velike ili male, zanemarive ili ne baš tako zanemarive greške i tako dalje. Idemo krenuti sa vrstama grešaka. Dakle, postoje tri kategorije grešaka. Pa za početak krećemo od onih koji su slučajne. Šta to zapravo znači? Evo, na primjer, želite mjeriti na, recimo neku masu brašna. Hoćete da pravite kolač i potrebno vam je 250 grama brašna za taj neki kolač. Međutim, baš u tom trenutku na šporetu se, na primjer, kuha neki čaj ili se kuha supa i tako dalje. Dakle, dolazi do nekog isparavanja. I onda ta količina brašna koju želite izvagati nije više ista ona količina brašna koja bi se izmjerila kao da se ne kuha supa ili čaj ili nešto drugo. Jer, jer je došlo do neke vlažnosti. Dakle, to vaše brašno upija isparavanja koja su prisutna u kuhinji. I onda kad stavite na vagu vidite da zapravo to nije baš prava vrijednost. E takve greške koji nisu do vas, dakle slučajne su, nazivaju se slučajne greške. To nam je prva kategorija. Idemo na drugu. Druga kategorija grešaka su one koji su sistematski. Pa ni one baš nisu do vas. Šta to znači? Uzet ćemo isti primjer. Pravite kolač. Treba izvagati 250 grama brašna za neki kolač. Vi stavite na vagu, ali vaga neće pokazati 250. Pokaže, na primjer, 300 grama. Ili potrebno vam je za taj isti kolač, naravno, šećer kakav je to kolač bez šećera. I potrebno nam je, na primjer, 150 grama šećera. Međutim, kad stavimo tu količinu na vagu, vaga pokaže 200 grama. Dakle, šta god da vagamo, vaga nam svaki puta daje neki drugačiji, odnosno viši rezultat. Pa zaključujemo da je greška zapravo do vage. Vaga ima sistemski problem Odnosno, radi se o sistemskoj greški jer je riječ o pogrešnom vaganju. Dakle, vaga kao instrument nam je problem. I time dolazimo do treće kategorije. E to su sada one greške koje su do vas. One se nazivaju promašaj. To su nam grube greške, a one su prisutne, na primjer, kada nešto mjerite i slučajno pomjerite, evo, na primjer, ovaj metar. Ili ako vagate, i naslonite se na tu vagu. Pa onda zapravo ta izmjerena vrijednost nije više samo vrijednost brašna šećera, već i malo vašeg prsta ili ruke. Prema tome, to su sada promašaj. One greške koje su uzrokovane ljudskim faktorom. Kaže još jedna narodna izreka, tri puta mjeri, ali jednom sjeci. Šta to znači? Pa da bismo što preciznije i što tačnije uradili neko mjerenje, a precizno i tačno nije isto, o tome ćemo na narednom času, potrebno je uraditi što veći broj mjerenja. Dakle, da više puta nešto izmjerimo pa da nađemo nešto što se zove srednja vrijednost. Kako to nalazimo i šta to znači? Najbolje ćemo to vidjeti na jednom primjeru. Recimo da smo mjerili neku dužinu i uradili smo na primjer tri mjerenja. Ovo su nam rezultati. Imamo prvu vrijednost, dakle pri prvom mjerenju 2 cm, što zapisujemo 2,0 cm. Zatim druga vrijednost je 2,2 cm. I treće mjerenje koje smo napravili, dobili smo vrijednost 2,1 cm. Ako hoćemo da nađemo srednju vrijednost ova tri mjerenja, potrebno je sva ta tri mjerenja sabrati i podijeliti brojem 3 jer smo ukupno napravili tri mjerenja. E pogledajte pažljivo ove dvije formule. One se čine iste, ali ipak se u nečemu razlikuju. Dakle razlika je u oznaci srednje vrijednosti. U prvoj formuli pišemo X i u indeksu Sr, što označava srednju vrijednost. Dok u drugoj formuli zapisujemo tu srednju vrijednost također slovom x, ali preko njega stavljamo srednju strelicu, odnosno crticu, koja označava tu srednju vrijednost. Sasvim je svejedno za koju setaciju odlučite, bitno je da je rezultat na kraju tačan. A što kada imamo veći broj mjerenja? Dakle, nemamo imamo 3, imamo 4, 5 ili općenito neki n broj mjerenja. Tada formula izgleda ovako. Dakle, srednja vrijednost mjerenja je jednaka, potrebno je sabrati sve te brojne vrijednosti koje smo izmjerili i podijeliti brojem n, dakle onoliko koliko smo imali mjerenja. Hajdemo sada uraditi ovaj naš primjer. Dakle, idemo naći srednju vrijednost. Potrebno je sabrati ove tri vrijednosti, podijeliti brojem 3 i dobivamo na kraju 2,1 cm. Da li je ovo tačno? Idemo to provjeriti. Idemo nacrtati brojnu osu u centimetrima. Na toj brojnoj osi ćemo naći prvu vrijednost 2,0, pa poslije 2 broja ide broj 2,1, poslije 2,1 ide 2 ,2. I vidimo zaista kada imamo 2, 0, 2, 1, 2, 2, da je u samoj sredini, dakle srednja vrijednost, zaista 2,1 cm. Dobro, sad kada smo našli tu srednju vrijednost, je li tu kraj? Pa i ne baš. Dakle, sada učimo da kada smo napravili neko mjerenje, rezultat ne iskazujemo jednim brojem. Zato što ne znači da je 2,1 cm zaista 100% tačna vrijednost. Jer uvijek postoje neka odstupanja. Odnosno, kako se to stručno naziva, postoji neka mjerna nesigurnost. Kako to izražavamo? Pa izražavamo nekom greškom. Kojom greškom? Onom koja se naziva apsolutna greška. Apsolutnu grešku označavamo grčkim slovom delta. Već smo rekli da dakle, te greške nam pokazuju neko odstupanje, neku promjenu. Čega? Našli smo da je srednja vrijednost 2,1 cm. Međutim, zanima nas koliko ta srednja vrijednost odstupa od svake pojedinačne vrijednosti, dakle svakog pojedinačnog mjerenja. Kako to zapisujemo? Pa ako imamo prvo mjerenje, uvijek pišemo prvo delta jer je to oznaka, zatim x1, jer je prvo mjerenje jednako. I onda, pošto se greška zove apsolutna greška, potrebno je staviti oznaki, dakle one zagrade, za apsolutnu vrijednost. Što stavljamo u te zagrade? Zanima nas odstupanje od one srednje vrijednosti. A odstupanje označavamo, dakle koristimo radnju oduzimanja. Prema tome x srednje minus to prvo mjerenje. Sada ćemo to napraviti i za drugu, i za treći. Ovako to izgleda. Odnosno, kada imamo više tih mjerenja, dakle, imat ćemo n apsolutnih grešaka. Idemo sada naći naše vrijednosti. Dakle, imali smo tri mjerenja. Prema tome, tri apsolutne greške. Ovo je prva, ovo je druga, ali zadržimo se malo na ovoj drugoj. Pogledajte ovo što je označeno žutom bojom. Znači imamo rezultat u ovoj zagradi apsolutne vrijednosti minus 0,1. A na kraju je rezultat 0,1. Zašto? Zato što apsolutna vrijednost uvijek vraća pozitivan broj. To je još nešto što smo ponovili. I ovo je konačan rezultat. Dakle, za treću apsolutnu grešku, odnosno sumarno, one izgledaju ovako. Je li tu kraj? Pa nije još. Zašto? Zato što nalazimo srednju apsolutnu grešku. Sjetimo se, srednja vrijednost znači da je potrebno sabrati sve ono što imamo i podijeliti s brojem koliko smo puta to radili. Mi imamo ovdje tri apsolutne greške, pa je srednja apsolutna tri sabrane i podijeljene brojem tri. Odnosno, općenito, ako imamo neki n broj tih grešaka, dakle tako se računa srednja vrijednost, a greška će se opet računati da saberimo n tih apsolutnih grešaka i podijelimo brojem n. U našem slučaju rezultat je približno 0,07 cm. Idemo sada napisati naš rezultat. Učimo nešto novo. Rezultat mjerenja uvijek iskazujemo srednja vrijednost plus minus ta srednja apsolutna greška. Šta to znači kod nas? Imamo dakle naše vrijednosti, srednju i srednju apsolutnu grešku i ovako ih kombinujemo. Obratite pažnju na ovo što je označeno crvenom bojom. Naš rezultat, dakle za srednju vrijednost je bio 2,1 cm. Međutim, ova srednja apsolutna greška je izražena sa dva decimalna mjesta, prema tome moramo i srednju vrijednost tako zapisati. Znači, ne 2,1, već 2,10. Je li to kraj? Nije još. Sad nas zanima koliko smo mi to pogriješili. Da li su te naše greške male ili velike? To znamo i radimo pomoću ovih relativne greške. Dakle, da li je ona 1% ili 50%? Velika je razlika. Kako to računamo? Pa relativna greška predstavlja odnos, znači srednji apsolutne greške i srednje vrijednosti pomnoženo sa 100%. Jer nas zanima u postocima koliko smo mi to pogriješili. Ovo je formula koju ćemo koristiti, dakle izražava se grčkim slovom epsilon. Idemo to napraviti za naš zadatak. Dakle, epsilon je jednako delta x kroz x srednji. I vidimo na kraju da je epsilon koji smo dobili 3,33%. Sada ćemo ponoviti. Greške primjerenju smo rekli da postoji slučajni, sistematski i promašaj. Slučajni i sistematski pa i nisu do vas, ali promašaj i jesu. Što se tiče grešaka koje smo radili danas, koje računamo, šta to računamo? Računamo apsolutnu grešku na ovaj način zatim srednju apsolutnu grešku. Dakle, saberimo sve pojedinačne apsolutne greške i podijelimo brojem koliko smo ih imali. I na kraju relativnu grešku. Kao odnos te srednje apsolutne greške i srednje vrijednosti mjerenja, naravno pomnoženo sa 100%. Ovdje imamo zadatke za zadaću. Dakle, zadatak 1. U njemu šta nam je dato? Data nam je dužina nekog stola, zatim apsolutna greška i potrebno je naći relativnu grešku. Ne zaboravite izraziti u procentima. A u drugom zadatku su nam date pojedinačne vrijednosti mjerenja, pa je potrebno naći sve ove greške koje smo danas učili. Na sljedećem času ćemo raditi zadatke i primjere iz ovih grešaka koje smo danas učili da bolje utvrdimo gradivo. To je bilo sve za danas i vidimo se na sljedećem času.